Dame i gospodo, Zagrepčanke i Zagrepčani i oni koji to nisu, a svi pomalo jesu, dobrodošli. I hvala vam na dolasku i na podršci koju mi pružate. Treba mi i hvala vam na svemu do sada i na onom što nas čeka, to je pobjeda. Krećemo odavde iz Tvornice kulture. Tvornice pobjeda! Prije 5 godina počelo je relativno mirno, u dobroj vjeri, sa dobrim namjerama. Dočekan sam prijetnjom da će to biti tvrda kohabitacija. Nije baš tako lijepo ući u jedan novi prostor života, jedan mandat s takvom porukom nekome koji je izabran za predsjednika Republike, ipak voljom građana. Ali šta je tu je? Bile su krize, bila je korona, bio je potres u Zagrebu. Pokušavali smo i lijepim riječima, ali lijepo možete sa pristojnima. One grube riječi koje su iz mene izvlačene, kao možda i najgore od mene, su i moja odgovornost, ali nažalost je odgovornost onih koji su ih cijelo vrijeme izvlačili i dalje to pokušavaju. Zato u ovoj kampanji, odnosno u ovom razgovoru s građanima, s Hrvatskom, u kampanji za predsjednika Republike, želim više govoriti o problemima kojih u Hrvatskoj i oko Hrvatske ima mnogo, a o ljudima što manje, to vam je jasno i toga ću se nastojati držati i danas. Dakle, gledamo kako se svijet koji je nastajao, koji je kreiran voljom nekih najvećih, kako se pred našim očima raspada. Dakle, zapadni svijet, američki svijet, svijet saveza, čije smo i mi dobrovoljna članica NATO-a, odlazi u jednu novu dimenziju, stvari se mijenjaju pred našim očima. Mi smo mali narod, mala država koja je nastala u oslobodilačkom ratu kao žrtva agresije, u, rekao bih, neponovljivim okolnostima kad gledamo europsku perspektivu. Nitko nema slično iskustvo u našem iskustvu. Nitko nije bio u najradosnijem trenutku novije europske povijesti, 1991. godine, kada su svi gledali u budućnost, i to s razlogom i sa materijalnom osnovom, bio napadnut, bio izložen agresiji, pogibelji, propitkivanju, prijetnjama, sankcijama kao Hrvatska. Sve ono što se događa danas u svijetu je drukčije i svaka prispodoba i usporedba sa našom situacijom i našim križnim putem, našim teškoćama je neozbiljna. Ja jesam za to da se pomaže, ja jesam za solidarnost i svi smo. Međutim, isto tako sam za hladno procjenjivanje onoga što je u hrvatskom nacionalnom interesu, onoga što Hrvatska može, onoga što Hrvatska ljudski i treba i onoga što ne može i čega se treba kloniti. A trenutnih razmjerica velikih, koji preko slabijih vode krvave ratove i krvavi rati u Ukrajini, to nije hrvatski posao. I to neće biti hrvatski posao i tamo hrvatski vojnici neće ići. Da budem potpuno jasan. I počinjem sa nečim što je možda najviše uznemiravajuće u ovom trenutku. Najviše zabrinjavajuće. To je stanje u svijetu. Puno je problema. Mi brinemo o tome kako ćemo preći na zelenu energiju, kako ćemo voziti električne aute ili nećemo, a ne brinemo o tome i premalo razgovaramo o tome da svijetu možda prijeti puno veća kriza. Kriza usijanih glava, kriza nuklearnog oružja, puno većih razmjera. Onda nećemo ni imati šta štititi i provoditi zelenu agendu. Moramo prvo sačuvati ovo što imamo. Ali s obzirom da toliko daleko ne možemo doseći, moramo se brinuti o sebi. O svojoj poziciji, o svom novčaniku, o svojim interesima, o svojoj sigurnosti. Cijelo vrijeme zadržavajući jedan konstruktivan i lojalan odnos prema onima koji su nam saveznici. Jer Hrvatska pripada Zapadu. Pa za to sam se borio aktivno i djelatno i funkcionalno s rezultatima ja, ne HDZ. Kad god je Hrvatska bila na domak nečega, oni su na svojim manipulativnim udarima nasiljem i verbalnim nasiljem od toga udaljavali. Prema tome nikome s te strane neću polagati račune. Vrlo je jasno što smo, kamo idemo, kamo pripadamo, ali isto tako je jasno da nećemo biti ničije pudlice i ničije lutke. Ako je potrebna pomoć, ta politika ne samo, to je politika Andreja Plenkovića, ne samo da je loša za Hrvatsku,
nego je sa stajališta reputacije i samopouzdanja nacije pogibeljna. Ona je nemaštovita, ona je bezidejna i ona je podanička. Kad kažem podanička, upravo to i mislim. Jeste kad čuli u zadnjih 7-8 godina da je hrvatska vlast, hrvatska izvršna vlast imala neki prigovor na neko rješenje koje dolazi iz Brisela, barem na jedno. Evo da ne budemo svađalice pa da svaki dan, što bi se reklo, gunđamo, zakeramo, podvaljujemo, ništa nam ne valja, da smo cijelo vrijeme spremni. Barem jednom, jedan jedini put da je Hrvatskoj nešto bilo donekle neprihvatljivo. 0. Ništa, sve super. Ne može tako biti. Dakle, u životu nijednog čovjeka, pojedinca, a kamoli 2 ljudi, 3 i kako grupa eksponencijalno raste, ne može biti nekonfliktnih stanja. Dakle, netko ovdje Hrvatsku lijepo pakira i prodaje. Nisam nikad nikoga u Hrvatskoj nazvao izdajnikom, to neću sada napraviti, ali da postoje razni mešetari, žicari, pomodari, vladajuća stranka ih je puna. To je stranka bez ideologije, to je stranka vlasti, stranka korupcije i toga ćemo se ovdje morati dotaknuti, jer to je drugi veliki hrvatski problem nakon ovog prvog koji nam je zajednički. Svijet je u ozbiljnoj krizi, gledamo svoj posao. Treba pomoć našim saveznicima, Poljskoj, Litvi. Tu smo. To je solidarnost. Onima koji nam nisu formalno saveznici, temeljem slova i duha ugovora kojima smo pristupili, ne dugujemo ništa. Na kraju krajeva nismo u stanju Bog zna šta ni dati. A ono što imamo šalje se u vagonima na istok. To je hrvatski obrambeni materijal koji dok razgovaramo odlazi negdje u Poljsku, u Ukrajinu definitivno. Zamjene nema, doće za 5-6 godina. To su stvari za koje odgovaram. Je li to zeckanje oružjem? Ne, to je briga o vlastitom statusu, sigurnosti, održivosti, da zemlja ima oružanu silu. Kako ćemo to nadomjestiti? Kupovinom oružja koje je urnebesno skupo. Kada se govori o 2% BDP-a za obranu, 2% od čega? 2% je nekakva linearna projekcija nekog BDP-a koji raste 2-3%, a oružje poskupljuje 50%. Netko ostvaruje enormne profite i mi to sve trebamo platiti. I da stvar bude još radosnija, nema više 5 dobavljača kao nekad, sad su 1, 2. Dakle, vuku nas za nos. I ko se želi dati vuč za nos, široko mu polje. Ali mi nismo takvi nosenje. Ne. Druga stvar, od nekoliko stvari o kojima ću govoriti, jer neću govoriti o svemu što mi je pa ni na srcu ni na duši, jer za neke stvari nisam nadležan i ne želim vas njime opterećivati, jer jako dobro znate što se može i što se mora i što je moja dužnost i što će biti moja dužnost i sljedećih 5 godina, a što je naprosto trik, opsjena. Ja ću ovo, ja ću ono, ja ću, ne znam, dići hrvatske bolnice na razinu švicarskih, teško. Nije realno. Prosječna plaća će biti 8.000 eura, sjećate se tog oblizeka od prije. Da, nije. To je čak bilo i dobrodušno, koliko god naivno i deplasirano, ali nije bilo zlo. U ovoj kampanji kulja zlo. U ovoj kampanji ne postoji nikakva odgovornost za izrečenu riječ. Za sadržaj, implikacije te riječi. Pa tako razni konjokradice i stanokradice ti mogu reći da radiš za Putina, da te plaća. Dakle, to nije epitet, to je kvalifikacija. Epitet je kad mi neko kaže da sam ovo ili ono, da sam nevaljao, da sam magarac ili ja njemu, ali kad nekom kažem radiš za nekoga ko je optuženik na Međunarodnom sudu za ratne zločine u Hagu, još jedna institucija koju je upravo Zapad uspio uništiti svojom neprincipijelnošću i lažljivošću, onda je to puno opasnije. To je danas ta kampanja. I to traje mjesecima. Proljeća se sjećamo. Sjećamo se i mog pokušaja da kao predsjednik Republike sudjelujem na parlamentarnim izborima, što nije protuustavno. Netko, na primjer političari iz Ustavnog suda i poneki nastavnik ustavnog prava mogu misliti drukčije, ali u Ustavu to ne piše. U Ustavu piše da sucima mandat traje 8 godina i ni dana više. Takva vrsta organskog tumačenja je prijevara. Prijesna, čobanska prijevara. Međutim, ispričavam se čobanima.
Hrvatska je dobila državnog tužitelja, to se eufemistički naziva državni odvjetnik. 90% njegovog posla je uhićenje i hapšenje. Riječi znači slično, hapsiti je iz turskog jezika, ima malo drukčiji kontekst nego uhititi. Uvjeravam vas, i jedno i drugo su legitimne hrvatske riječi. Nemojte slušati ove bandite kad vam govore uhapsiti je srpski. Nije, to je nešto drugo. Međutim, uhićivao ili hapsio, to u Hrvatskoj trenutno radi čovjek koji je dokazani prijestupnik, kojeg je na silu ugurao Andrej Plenković na to mjesto. I sad bismo se mi s tim trebali pomiriti, život ide normalno, smiruje se kao Johnny Štulić je, doduše u Kulušiću, ne ovdje pjevao, kao mlijeko u čaši i sve je normalno, mirno, površinska napetost. Nije tako. Ne možemo preći preko toga. U Hrvatskoj je prijestupnik koji je materijalnim dokazom u tome uhićen, zatečen ako hoćete, državni odvjetnik koji okolo uhićuje ljudi, koji provodi izvide, koji o tome sugestivno ili polusugestivno namiguje i govori, kršeći zakon s kojim smo upravo ušli u ovu zadnju etapu nacionalne krize početkom godine, a to je onaj zakon koji se naziva AP. Dakle, mnogi zakoni su uglavnom bez razloga i bez osnove dobivali atribute i nazive po nekakvim ljudima čiji su interese trebali štititi, omogućiti im nekakav statusni transfer, uglavnom bez veze. Dakle, uglavnom bez osnove. A ovo je prvi zakon koji s punim pravom i razlogom nosi ime po čovjeku koji ga je silovao. To je silovanje. Smisao tog zakona je da se proganja oni koji govore i koji doprinose tome da javnost saznaje detalje o materijalima prikupljenim u istragama i da vide ne što se istražuje, nego što se sakriva. Da vide da je tu bilo još razgovora, još tema po kojima Državno odvjetništvo nije postupilo. Svi ti transkripti i fonogrami i sve te glasovne snimke koje ste slušali nisu tu da vam kažu sve o istrazi, nego onome gdje nije provedena istraga, a gdje je trebala biti. Zato je to bilo važno zatući i ubiti u korijenu. Međutim, to stablo se već rascvatalo i Hrvati i hrvatski ljudi nisu tak blesavi da na to nasjednu i na tome treba inzistirati. Dakle, imamo koluziju, dogovor, suradnju izvršne vlasti i represivne vlasti kaznenog progona, kakva u Europi u ovom trenutku u Europskoj uniji vjerojatno ne postoji nigdje. I da, dužnost prvog čovjeka, koji nikom ne odgovara, revizija čijeg rada ne postoji, izvješća Saboru podnosi onako, preko šanka, dođe ode, dakle nedodirljiv. Čovjek koji je prijestupnik, namjerno koristim tu riječ, nisam rekao ni kriminalac, ni lopov, ni lažov, to su riječi Plenkovića, koje su ušle u hrvatski politički vokabular u zadnjih 8 godina. Mi koji smo u politici 20 godina. I ljudi nas biraju. Tako nismo razgovarali jedni s drugima prije 15 godina. Riječi se biralo. Bilo je grubosti, bilo je ritma, bilo je i nekakvog stila ili manjka stila, ali se pazilo koja je granica i kada riječ dobija jednu drugu vrstu čak kinetičke energije. Međutim, ponovit ću, i to je slogan i na mojim plakatima, kojih nema puno, ali ono što je na njima je s razlogom. Hrvatskoj treba državni odvjetnik, osoba integriteta, digniteta, osoba koja se vjeruje, osoba koja nije običan mufljuz, šmirant, nego netko tko udovoljava zakonskim kriterijima zato što mu ovo društvo putem zakona daje velike ovlasti da bi čuvao temelje reda i mira u kojem želimo živjeti, predvidivosti, dosade ako hoćete, blažene dosade iz koje se rađa i ljenost i poroci i razne loše stvari, ali i sjajne ideje. Dakle, ljudi žele mir, stabilnost, katkad i dosadu. A zadatak ove ekipe je da štiti svoje muljatore i to rade. Problem zdravstva, o tome neću... I još jedna referenca, poveznica, kako god hoćete, to su navodno riječi Hane Arendt, filozofkinje s kojom se u nekim stvarima slažem, u nekima ne. I tako već 20 godina traju naše rasprave, nas mudrijaša. Međutim, ona je navodno rekla u jednom trenutku, vjerojatno za Treći rajh. Ovdje povlačim lagano kočnicu da ne bi bilo direktnih usporedbi, jer vole tako manipulirati riječima i vole sluđivati ljudi,
vole sluđivati ljude. Dakle, ova količina laži, neistina u javnom prostoru, ova totalna, ultimativna neodgovornost za izrečenu riječ, ne služi tome da vas uvjeri u ono što tvrdi druga strana. Recimo da nekog plaća Putin. Ne. Služi tome da prestanete misliti i da mislite da je sve laž i da ne vjerujete u ništa. To je logika. I time je to zlokobnije i nepoštenije i prljavije. I protiv toga se treba boriti. Šta imamo? Riječi. Imamo riječi, imamo gard, imamo stav. Prije 5 godina bilo je predsjednik s karakterom. Ali ljude vole gledati. Interesantno je kako je ljudska pozornost specifična. Ispod toga je pisalo Hrvatska sa stavom. Toga se skoro nitko ne sjeća, to više niko ne ponavlja. Hrvatska sa stavom. Ali ne stav kad nemaš pojma. Dakle, kad nemaš pojma, nemaš stav. Možeš imati mišljenje. A mišljenje opet moraš obrazložiti. U zdravstvu, naravno, znamo koji su problemi i znamo koje teme bismo trebali otvoriti jer su nezgodne. I meni su nezgodne jer imam dosta prijatelja, doktora, liječnika i liječnica koji rade privatno, ali rade u javnim bolnicama. Ja mislim da su to čestiti ljudi. Ali problem, surprise, surprise, o tome razmišljamo danas malo drukčije nego prije 10 godina. U sustavu je nešto trulo. Dakle, to je konflikt interesa. Ne možeš prije podne biti odvjetnik, a popodne sudac. Ako vam je ta usporedba prenapregnuta, razmislite još jednom. Dakle, ne može neko ko radi privatno, za novac, prije toga raditi u javnom sektoru u kojem usluga nije na odgovarajući način dostupna. Kada bismo bili u nekom idealnom stanju, nikakav problem. Onda možemo govoriti i o tržištu i konkurenciji u zdravstvu, ali to je surov pogled na svijet, američki pogled. I taj sustav ne valja. On je nehuman, on je brutalan i on štite one koji imaju. Oni koji nemaju moraju paziti da se ne poseku na papir, što bi rekli u Srbiji. Da, na hartiju. Najbogatije i najrazvijenije zapadne demokracije, većina njih, ne sve, imaju javni sustav zdravstva gdje je putem sustava solidarnosti i doprinosa svih pomoć dostupna onima kojima u tom trenutku treba, a sutra, ne dao Bog, onima kojima u tom trenutku ne treba jer su u punoj snazi danas. I to je sustav koji treba čuvati i štititi od nasrtaja privateera, dakle ljudi koji se na tome žele obogatiti, dobijati državne subvencije kao ovaj Plenkovićev odabranik srca u ovoj zadnjoj kampanji. Dakle, 100% mu je narasla subvencija, kao da krumpire uzgaja. Nevjerojatno. Ali istina, to je istina. Nisam ti rekao da te Putin plaća, to je istina. Dakle, ljudi hoće novac, hoće utjecaj, hoće status. There are status suckers and seekers. Dakle, žele biti važni. Žele biti Nobelovci, prvaci na 100 metara, prvaci u super teško, sve odjednom. Ne, to ne ide, mislim, niko se takav nije radio. To je prevara. Ali je bit u tome da kada osoba ide po liječničku pomoć, ona je tada na svom najnižem nivou, odnosno razini samopouzdanja i sigurnosti u samu sebe. Osim ako nije bogataš, a i tada je preplašena osoba. Dakle, odnos pojedinca prema državi, prema birokratskom aparatu, je nažalost još uvijek prečesto odnos podređenosti i odnos nekakvog očekivanog stava milosti ovog drugog, koji daje uslugu. Međutim, jedno je kad dolazite u poreznu upravu, kad dolazite u zemljišno-knjižni odjel, kad dolazite bilo gdje, kad dolazite po recimo potporu za krumpire, krumpirovu zlaticu, za privatnu bolnicu, a drugo je kad dolazite s bolešću. Onda očekujete fair i preferencijalni tretman. Preferencijalni u odnosu na sve one koji nisu dio sustava, ne na ljude koji su u sustavu. A vama se nudi šta? Mig? Čuj, dođi, dogovorit ćemo to, daj se dođi pregledat kod mene pa ćeš odmah preskočiti listu čekanja. Ako to nismo u stanju kontrolirati, onda treba reći da se ne može sjediti na dva stolca i da kao što odvjetnik ne može prije podne biti to, a popodne sudac, kadija te tuži, kadija te sudi, a ovaj te još izvlači lovu, onda to tako ne može biti u sustavu javnog zdravstva, kom krivo, kom pravo. Onaj ko želi privatno, ali samo privatno, bez HZZO-a, bez liječnika koji rade u dva sustava, svaka čast. Takvih ima, ali znate koliko? Jako malo. A znate zašto? Zato što je to teško. Jer muktaroši, varalice i konjokradice i drugi, dakle, oni bi uvijek preko države. Teško je donijeti odluku da digneš kredit,
da uložiš kapital ako ga imaš ili da se zadužiš ako ga nemaš, da okupiš tim i da gradiš novu priču od nule, isključivo na temelju povjerenja onih koji za to mogu platiti. Svaka čast. Svaka čast. Ovaj drugi oblik ima elemente parazitiranja. I to je tema. Posebno za ljevičare i one koji se takvima vole zvati, dakle razno razne pomodare i prigodničare i prigodničarke. Dakle, ljevica danas nije ono što je bila prije 30 godina. Nikome ne želim mazati oči i bacati prašinu pred lice. Pojam ljevice i desnice, još iz francuskog konventa, odnosno iz francuske skupštine staleža, pa preko njemačkog Reichstaga, 18. i 19. godine, danas potpuno izgubio svoj smisao. Dakle, stranke ljevice su liberalno lijeve po pitanju društvenih vrijednosti, prava manjina, statusa manjina, žena, manjinskih zajednica, ali ekonomska politika se potpuno promijenila u onoj mjeri u kojoj se promijenila i struktura zaposlenosti. Pa grad Sisak, koji je nekad imao više zaposlenih nego stanovnika, zaista, je imao jednu vrstu ozračja 75. potpuno drukčiju od danas. I ne možete za to nikoga direktno okriviti. To je naprosto tako. Doprinos domovini je, kažem ja, dakle, kad se laže i kad se ne potkrada. Kad nemaš potrebu stjecat, kad imaš potrebu objasniti odakle ti imovina koju si deklarirao ili nisi deklarirao u imovinskoj kartici. To je osjetljiva stvar. I ljudi su na to osjetljivi, ali ako si preosjetljiv, nemoj se baviti politikom. Imam radosnu vijest za tebe. Postoje i drugi poslovi. Postoje drugi pozivi, mislim, lijepo je. Imaš... Sve skupa, i sada ne ulazim u specifičnosti, toliko bjednih i neobjašnjivih fenomena smo se nagledali u zadnjih mjesec dana, da s nekima od tih ljudi koji isto žele biti predsjednik, zaista nema smisla razgovarati. Kao što kaže stara narodna poslovica, orao ne lovi muhe, pa držimo se toga. Et hoc musca, evo muhe. Dakle, Hrvatska, i to je činjenica, zadnjih godina ima ozbiljan gospodarski, odnosno rast BDP-a. Ajde, držimo se te kategorije, ima ih nekoliko, da ne ulazimo u pojedinosti koje nitko do kraja ne razumije. To je nešto što je mjerljivo i što pokazuje razinu, prije svega, ekonomske aktivnosti u jednoj zemlji, a onda moguće i blagostanja, ali ne nužno. Pokazuje dinamiku rasta nekih brojki i volumena, ali ne nužno i kvalitetu. Dakle, možete rast bez da se razvijate. Recimo, imamo primjer Irske, rado bi se u nekim stvarima mijenjali s Irskom, u nekima ne bismo, ali je činjenica da je zemlja napredovala značajno i dramatično u pozitivnom smislu riječi od kad je ušla u Europsku uniju, ali da je njezin BDP po nekakvim računovodstvenim kriterijima, porezkim kriterijima, duplo veći od njemačkog. To je naravno bez veze, to je izmišljeno. Dakle, kad se to korigira za neravnoteže, to opet ispada puno. Tako da ta brojka nešto govori. Hrvatska trenutno prolazi kroz razdoblje dobrog rasta BDP-a i to je činjenica. Dakle, ne možeš, to ne kao što je u naše vrijeme, u moje vrijeme ako hoćete, ali nekako mislim da me hrvatski narod već abolirao, izabravši me prije 5 godina za svog predsjednika. U naše vrijeme mi smo naslijedili zemlju sa junk kreditnim rejtingom. 0. Istovremeno, na kraju tog mandata smo se zaduživali, prodavali državne obveznice na tržištu s kamatom koja je bila najniža u našoj povijesti. Dakle, dobivali smo novac jeftinije nego ikada, ali nam je status i dalje bio junk. Šta to govori? To govori da to malo govori. I da treba biti jako oprezan kad se takve brojke uzimaju zdravo za gotovo. Dakle, ono što se događa u Hrvatskoj trenutno, i to je jako važno vidjeti, je isto ono, copy-paste onoga što se događalo u državama Srednje i Istočne Europe prije 10 i više godina. Poljska, Mađarska, Češka, u većoj mjeri Slovačka. Dakle, ogroman priljev europskih fondova, fiat money, dakle novac koji se kreira,
koji je takav kakav je, koji se ulaže uglavnom u infrastrukturu i stvari koje Hrvatsku tek čekaju. Pogledajte na što sliči Zagreb i drugi hrvatski gradovi. U kakvom su stanju fasade, općenito infrastruktura. Dakle, za klasu slabije od Poljske, Slovačke, Češke i Mađarske. Dakle, prostor za rast ogroman. To vrijeme, dakle, neumitno sa sobom nosi i opći pokazatelj rasta gospodarstva. Kako u Poljskoj, nekada, ne više, tako danas u Hrvatskoj. To sam gledao kao premijer. Učio iz toga, proučavao, dok su neki drugi bili drugorazredni birokrati i preko noći postali premijeri. Ali molim po zakonu. Kaj je. Tako je bilo. Dakle, bez obzira kaj se šatorašilo malo. Dakle, dosta se šatorašilo. Se možete vi sjetiti tog cirkusa? Nevjerojatno. Ali i to je istina. Dakle, tu su neki dramatis persone iz te predstave, iz tog postava klasične HDZ-ovske drame su danas u nekim sasvim drugim ulogama. Kao da se nikad nije dogodilo. Dakle, Hrvatsku za neko vrijeme, kada europski fondovi u ovom obliku koji su sada prisutni, a posebno fondovi oporavka i otpornosti, to samo na sebi ukazuje na nezdravo stanje. Dakle, uvijek je neka bolest bila prije toga. Oni prestaju. Tada će se Hrvatska morati svojim vlastitim resursima razvijati i pitanje je, ja nažalost bojim se da imam odgovor na njega, da je očito, da je tu pred očima. Dakle, kako će se razvijati? Hoće se razvijati kao Irska? Teško. Iz niza razloga, geografskih prije svega, geografija je jako puno. Ili će se razvijati kao Grčka i Portugal, koji će negdje dosegnuti na nekoj razini nominalnoj neke snage ekonomije po per capita, ali ne dalje, jer dalje ne ide. A mi jako ovisimo ono što se događa u Europi, posebno u Njemačkoj. Ako hoćete, naša turistička industrija je o tome jako ovisna, jer o kupovnoj moći tih ljudi koji Hrvatsku preplavljuju tokom ljeta ovisi vrsta naše ponude i koliko za nju možemo naplatiti. Ako u Mađarskoj, koja još uvijek ima forintu, inflacija pređe 25%, ako je prosječna plaća u Mađarskoj 900 eura, to znači da sljedeće godine ti ljudi nemaju novaca za doći u Hrvatsku, da im je sve preskupo, a to je zemlja od 10 milijuna ljudi. Da skratim, dakle, stambena kriza, problem dolaska do stana i stambenog prostora je nešto o čemu nemam pravo previše govoriti, ali to moram spomenuti radi savjesti. Ja to promijeniti ne mogu, ali isto tako o tome moramo cijelo vrijeme govoriti, jer uskoro ljudi neće moći stanovati. Biće im preskupo. A plaće koliko god da rastu, inflacija je, posebno inflacija primarnih stvari, dakle energije i hrane, koja najviše pogađa one koji žive od osnovnih prihoda, to je ogromno. I zato su društvene razlike velike. I spominjući to, dolazim do umirovljenika. Opet nešto što naglašavam. Ne mogu promijeniti, ukazam. Održavao sam to kao premijer na nekakvoj razini koja je bila moguća, znači nismo dopustili da to padne. Moram se katkad i vratiti u povijest, jer nije sve počelo danas. Europska unija, takva kakva je, dakle po meni bezglava i loše vođena, hoćeš strateški, hoćeš ekonomski, naprosto bez kompasa, i od nas tražila da smanjimo i plaće u javnom sektoru i mirovine. Dakle, to je njihovo rješenje problema, rezanje. Rezanje, ali ne proljetno orezivanje i podrezivanje, nego rezanje stabla. To nismo dopustili. Danas je situacija u kojoj živimo u vremenu u kojem novaca nešto ima i svoditi umirovljenike na zadnje bijednike i bacati im kao lollipop 80 eura pred predsjedničke izbore stvarno drsko. To je bezobrazluk. Dakle, nađi neko sistemsko rješenje. Prestani ponižavati ljudi. Ponavljam onima koji su u dvojbi, cijeli svoj javni život prema ljudima koji su, uopće je teško to izraziti, u nekom socijalnom ili upravljačkom statusu ispod tvoje razine. A ja sam obnašao visoke dužnosti. Uvijek sam nastojao biti i bio sam pristojan, je li to ispravna riječ? Razbacujemo se sa riječju ponizan. Ponizan si pred Bogom, ako vjeruješ, i to je u redu. Prema ljudima si pristojan i obziran. To je dovoljno. I to će znati cijeniti. Prema silnicima sam još veći silnik i to se neće promijeniti. Prema ljudima koji smatraju...
na kraju krajeva, nisam primijetio da je zbog bilo koje moje riječi poletjela šaka ili nešto brže i jače od šake i da se pretvorilo u neku razrednu kinetičku energiju. Hrvatska je i dalje dosta sigurna zemlja u usporedbi sa usporedivim. Dogode se ružne stvari, događat će se i dalje, ali kad se zapuca pred Banskim dvorima kao prije 3 godine, ako se ne varam, 3 godine će biti, gdje je u aktu rastrojenosti i ludila jedan mladi čovjek skoro ubio policajca, onda je najgora stvar koju upravljač i državnik, kvazi državnik, može napraviti je da za to optuži opoziciju. To je zlo. To je loše u čovjeku. To ne možeš napraviti. To nije istina. To sluđuje ljude. I ovo sve što gledamo zadnjih godina je izraz za koji mi je jako drago da je primljen u praksu hrvatskog političkog vokabulara. Ja sam ga uveo, a to je sluđivanje ili gaslighting. Prema jednom filmu Franka Capre. Dakle, kad muž ženi objašnjava da je sve super i da je sve umislila, ali u stvari muž je bitanga, svodnik, propalica. Dakle, sve se to događa pred njezinim očima, but she's being gaslighted. To je to. Pogledajte film, vrijedi. To će vam biti jako dobra propedeutika i tumač za hrvatsku političku i društvenu praksu. Naime, to je oblik ponašanja. Tako se mnogi među tim ljudima ponašaju. No, dragi prijatelji, to bi otprilike bilo to. Hvala vam što ste došli. Vidimo se opet ovdje na prvi krug izbora i da ne bi bilo zablude ili pretjerano uskita, dakle, na kraju se gleda na semafor. To mi često i Paškvalin veli, on je 2 puta zlatno olimpijsko tako osvajao, još 80. godina, dakle, pogledajte semafor. Na kraju, onaj koji dobije, ona, glas više od protivnika, naravno moraš paziti da te ne pokradu, tu imate važnu ulogu, kradu. Taj je pobjedio. Dakle, borba će biti oštra, bit će sa njihove strane prljava, klevetnička, jer vidjeli smo svašta u hrvatskom političkom diskursu kroz ove godine, standard se sve više i više srozava. To je sve gore i gore. Zato što je očaj onih i manevarski prostor koji se time služe sve suženiji i sve manji. Naprosto, na vama je i na nama je, dakle, da se izborimo da spriječimo zaista dolazak ljudi koji su prijetnja hrvatskoj demokraciji i pluralizmu. To najozbiljnije mislim. I neka ne kukaju i ne cvile sada. Dakle, nitko nije nikoga pozvao na nikakav nečastan ili nasilan čin. Ali da, prijatelji, Plenkoviću, ti si prijetnja hrvatskoj demokraciji kako smo znali. To prolazi zato što su ljudi možda bili previše ravnodušni, vjerujem da sada neće biti. A ovom njegovom odabraniku srca, čao, bok!